Lijep pozdrav svima. Evo, mislim da možemo početi. Dobrodošli na online radionicu OJS3 za urednike časopisa u Hrčku. Moje ime je Jakov Marin Vežić, radim u SECO u sektoru za posredničke sustave i podatkovne usluge od 6. mjeseca prošle godine. Većinom radim na Dabru, ali i na drugim uslugama kao što je usluga OJS-a pri Hrčku. Predviđeno je da današnja radionica traje maksimalno 3 sata, iako ja predviđam da će trajati kraće od toga, ali sam ostavio vremena ako bude pitanja. Između dva dijela radionice napravit ćemo jednu malo veću pauzu, dakle nakon cjeline osnove OJS-a i prve cjeline i prije cjeline napredne funkcionalnosti OJS-a. Radionica je podijeljena u te dvije cjeline iz razloga što smo pretpostavili da vjerojatno među vama ima onih koje zanima ili samo jedno ili samo drugo. Dakle, vjerojatno ima onih koje zanimaju osnove i kako početi raditi sa OJS-om, dok s druge strane ima onih koji su već dobro upoznati s OJS-om, pa ih zanimaju neke malo naprednije stvari. Sve što ćete danas vidjeti je iz OJS verzije 3.2.1.2, koja će na Hrčku biti dostupna od sljedećeg četvrtka, 26.11. U odnosu na trenutnu verziju ima nekih kozmetičkih promjena u uredničkom sučelju s rasporedom gumbova i funkcija, a jedna važnija nova funkcionalnost je i verzioniranje članaka, što ćete vidjeti kasnije. S obzirom na to preporučam da se opustite, pratite i gledate, a sljedeći tjedan uz snimku radionice, radionica će biti snimljena, i novu verziju na Hrčku možete i raditi uz snimku. Dakle, kao što sam već rekao, radionica je podijeljena u dvije cjeline. U prvoj cjelini osnove OJS-a pokrit ćemo značajke i mogućnosti OJS-a kojima možete početi raditi u OJS-u i samo s tom cjelinom spremni ste za objavljivanje brojeva svog časopisa u OJS-u Hrčka. Tijekom prve cjeline proći ćemo postavke časopisa, registraciju, uloge korisnika u časopisu, kompletni tijek rada urednika od zaprimanja rada do objavljivanja, ali i brzo dodavanje članka ukoliko samo želite objaviti brojeve i članke bez prolaženja kroz cijelu uredničku proceduru. U prvoj cjelini koristit ćemo se zadanim nepromijenjenim postavkama OJS-a u Hrčku. U drugoj cjelini napredne funkcionalnosti OJS-a pokrit ćemo neke dodatne funkcionalnosti OJS-a koje vam mogu poslužiti u vašim časopisima, kao što su dodatne statične stranice, integracija izrada DOI-a kroz Crossref itd. Tu ćemo također pokriti i promjenu ranije spomenutih zadanih postavki, kao što su postavke uvjeta za primanja rada, načina recenziranja itd. Kolegice, što se tiče nove verzije, neće trebati ništa napraviti, mi ćemo samo ažurirati verziju u četvrtak i sve što ste imali do sada imat ćete i nakon toga. Samo ćete imati nove funkcionalnosti. Evo za početak nekoliko uvodnih riječi o samom OJS-u. OJS je akronim za Open Journal System, a radi se o sustavu namijenjenom za uređivanje i izdavanje znanstvenih časopisa, a danas ga koristi više od 10.000 časopisa u svijetu. OJS izvorno razvio PKP, Public Knowledge Project iz Kanade 2001. godine, a danas ga razvija i održava zajednica s obzirom da je riječ o sustavu otvorenog koda. Iako dobrim dijelom razvoja i dalje rukovodi sam PKP. Ono što OJS od samog početka nudi je prijenos cijelog procesa izdavanja časopisa od zaprimanja rukopisa rada do objave, ali naravno od 2001. do danas OJS se znatno poboljšavao i prilagođavao trendovima u znanstvenom izdavaštvu. Tako OJS danas nudi responzivan dizajn koji se prilagođava veličini vašeg ekrana i uređaja te znatno fleksibilniji uređivački proces nego u ranijim verzijama, ali neke funkcionalnosti koje ima od prije kao što su upravljanje zaprimljenim rukopisima i radovima, integraciju s vanjskim sustavima poput Crossrefa, bilježenje svih poduzetih koraka u kontekstu jednog rada, sustav obavijesti e-mailom, standardizirani meta podaci itd. S obzirom da je sustav otvorenog koda, OJS je isto tako i besplatan, s napomenom da ga morate sami instalirati na svoj poslužitelj. To je često prepreka uredništvima znanstvenih časopisa koji bi ga rado koristili, ali možda nemaju infrastrukturu ili financije za instalaciju i održavanje sustava.
Upravo iz tih razloga, dakle, navedenih prednosti OGS-a i očite potrebe i zainteresiranosti za korištenjem OGS-a, ali i često nemogućnosti održavanja vlastite instalacije, u srcu smo u sklopu Hrčka besplatno ponudili OGS uredništvima aktivnih časopisa uvrštenih u Hrčak. Dakle, srce brine o instalaciji, održavanju i nadogradnji OGS-a, tako da se uredništvo može jednostavno uhvatiti posla uređivanja časopisa bez brige o poslužiteljima i održavanju. Procedura za uključivanje časopisa u našem OGS-u je vrlo jednostavna. Jedini preduvjet je da je časopis već u Hrčku i da je aktivan. Ako je taj uvjet ispunjen, možete nam samo poslati mail na hrcak@srce.hr s nazivom časopisa u Hrčku te imenom, prezimenom i mail adresom osobe za koju želite da bude glavni urednik, odnosno journal manager u OGS-u. Nakon toga podignut ćemo vaš časopis u OGS-u i odmah možete početi raditi. Dakle, samo mail na hrcak@srce.hr i to je to. Važno je također napomenuti jednu dodatnu mogućnost koju Srce nudi u sklopu Hrčka, a to je uvoz brojeva i članaka u Hrčak iz OGS-a. Dakle, povlačenje postojećih meta podataka članka i samog članka iz OGS-a u Hrčak, kako uredništvo ne bi trebalo bespotrebno ponavljati unos u Hrčak kada te podatke već ima u OGS-u. Za tu mogućnost potrebno je samo da nam pošaljete mail na hrcak@srce.hr, navedete o kojem je časopisu riječ i zamolite da uključimo mogućnost izvoza iz OGS-a u Hrčak i mi ćemo to napraviti. Za one časopise koji koriste vlastite instalacije OGS-a, ta mogućnost je također dostupna, ali u tom slučaju nam onda trebaju dodatni podaci za pristup vašoj bazi podataka. Kako bi Hrčak mogao povući te podatke. I u tom slučaju procedura je ista, dakle javite nam se na hrcak@srce.hr. Način na koji to funkcionira je da u uredničkom sučelju Hrčka pri dodavanju novog broja jednostavno kliknete na gumb OGS sinkronizacija i to će povući sve nove brojeve i članke koje imate u OGS-u u Hrčak. Tu mogućnost bilo nam je važno spomenuti jer nam se čini da je ne koriste svi koji imaju časopis u OGS-u, pa stoga svakako nam se javite ako imate časopis u OGS-u kako bi jednim klikom mogli povući podatke u Hrčak umjesto da upisujete članak po članak. Evo kolega Luka Ursić pita, iako smo u Hrčku, možemo li svejedno podignuti časopis na OGS? Da, da, možete, naravno. Samo ne možete samostalno, nego ćemo vam mi to napraviti, samo nam pošaljete mail na hrcak@srce.hr. I to je to, mi ćemo vam u vrlo kratkom roku podići časopis na OGS. Evo, mislim da smo time pokrili sve što se uvodno ima reći o OGS-u, pa možemo lagano početi s prvim dijelom. Nadam se da svi vidite ekran, ako vidite molim da napišete. Ok, super, hvala. Ok, prva stvar koju ćete napraviti kad vam otvorimo časopis je postaviti radne jezike časopisa. Ovo je važno jer utječe na cijeli proces rada unutar OGS-a. Postavke jezika nalaze se pod Settings, Website, Setup i Languages. Ovdje na raspolaganju imate nekoliko opcija na koje se jezik primjenjuje. Redom imamo odabir primarnog jezika, UI, odnosno korisničkog sučelja, obrazaca i prijava. Primarni jezik će nam biti samo jedan, a to znači da na njemu primarno unosimo podatke u obrasce. Kasnije ćete vidjeti primjer što to znači. Korisničko sučelje definira jezik linkova, navigacija i ostalih opcija u korisničkom sučelju. Mi smo trenutno u engleskom sučelju, ali ovdje u kutu možemo se uvijek prebaciti i na hrvatsko sučelje. Odabir sučelja na kojem jeziku nam je korisničko sučelje ne pravi razliku u tome na kojem jeziku unosimo podatke. Dakle, korisničko sučelje nam može biti na engleskom kao što je sada, a da mi primarno unosimo podatke na hrvatskom i obrnuto. I zadnje prijave odnosi se jednostavno na to na kojem jeziku će autori unositi svoje radove. Dakle, ako primate samo radove na hrvatskom, ostavite samo hrvatski. Ako primate i na hrvatskom i na engleskom, uključite i jedno i drugo.
Ako uključite oba jezika za prijave radova, to ne znači da autori nužno moraju ispuniti podatke kao što su naslov, podnaslov i sažetak itd. i na engleskom i na hrvatskom, već znači samo da mogu ispuniti te podatke na oba jezika ako žele. To je zapravo savršena kombinacija za nas u Hrvatskoj jer dobar dio časopisa prima radove na hrvatskom jeziku, s tim da naslov, podnaslov i sažetak prevode i na engleski kao dodatne metapodatke. Jednom kada smo definirali jezike, možemo prijeći na postavljanje nekih osnovnih informacija o časopisu, kako za čitatelje, tako i za autore koji žele prijavljivati radove u časopisu. Sve informacije o časopisu upisat ćete pod Settings Journal. Postavke časopisa ovdje sadrže četiri kategorije ili kartice, postavke koje možete mijenjati, a to su Masthead, odnosno Impressum, Contact, Sections, odnosno rubrike, i kategorije. Pod Masthead, odnosno impresum, gdje se nalazimo sada, korisno je upisati što više informacija, iako osim naziva časopisa ništa drugo zapravo nije obvezno. Dakle, obvezni su jedino naziv časopisa i inicijali časopisa. Ukoliko ste ranije odabrali da se podaci mogu unositi i na engleskom i na hrvatskom, ovdje gore imat ćete opciju uključivanja unosa i na drugom jeziku osim primarnog. Ja sam ranije stavio hrvatski kao primarni, pa mi nudi opciju uključivanja engleskog. Ako to kliknete pokraj svakog unosa na kojem je to moguće, pojavit će se i opcija unosa teksta na drugom jeziku. Tako ovdje sad uz naziv demo časopis imamo i naziv demo journal na engleskom. Također ova tri polja ćemo vam uglavnom mi upisati kad otvaramo vaš časopis u OJS-u i to koristeći naziv časopisa i kraticu iz Hrčka, odnosno iz web adrese časopisa u Hrčku. Ono što ćete vi upisati u OJS-u je u ovom dijelu kad vam otvorimo časopis, dakle nakladnik, print ISSN i online ISSN ako ga imate. Ako nemate online ISSN, možete upisati samo print ISSN i obrnuto. Ako nemate print ISSN, već časopis izlazi samo online, upišite samo online ISSN. Sljedeća dva podatka su kratki opis časopisa i urednički odbor. Pod kratki opis časopisa preporučamo da vrlo kratko u jednoj ili dvije rečenice napišete koje teme časopis pokriva i u kojim redovitim vremenskim razmacima izlazi, dakle mjesečno, tromjesečno, godišnje i sl. Što se tiče uredničkog odbora, ovdje je najprikladnije jednostavno iskopirati isti onaj tekst koji imate u impresumu svog časopisa, dakle glavni urednici, urednici, možda imate neke vanjske suradnike i sl. Pripazite kod objavljivanja novih brojeva i promjena uredništva da promijenite i ovaj tekst u postavkama. Kod ova dva teksta sažetka časopisa i uredničkog odbora možete koristiti malo bogatiji tekst, pa tako možete koristiti bold, italik i neke druge opcije ako vam trebaju. Nakon toga još na posljedku imamo detaljni opis časopisa. Ovdje se očekuje više teksta i detaljnih informacija o časopisu za čitatelje, autore i recenzente. Ovdje možete opet napisati koje teme časopis pokriva, ali na primjer politiku otvorenog pristupa, autorskih prava, sponzora, povijest časopisa i sl. Neki časopisi ovdje napišu i u kojim su bazama podataka indeksirani. Opet kao i prije možete unijeti tekst i na hrvatskom i na engleskom. Jednom kad ste upisali sve možete spremiti promjene i pojavit će se obavijest da su promjene spremljene. Sljedeće informacije koje je potrebno ispuniti su informacije o kontaktu. Ove informacije možete upisati kako želite, a mi vam možemo dati samo neke preporuke i reći ono što nam se čini da većina časopisa radi, a to je da pod principal kontakt, odnosno osnovni glavni kontakt, napišu glavnog urednika i njegove informacije, dok pod mailing adres stvarnu fizičku poštansku adresu uredništva. Jer kao što vidite, polje za email je već tu. To može biti ili ime glavnog urednika ili email uredništva ako imate alias za cijelo uredništvo ili vodstvo časopisa. Pod mailing adres, dakle, poštanska adresa za slučaj da vam netko želi fizički nešto poslati, možda nekakve ugovore ili slično. Kao što vidite, mailing adres polje je obavezno. Pod tehnički kontakt preporučamo da navedete osobu koja će se najviše baviti OJS-om iz vašeg uredništva. Neki ovdje opet stave glavnog urednika i to je legitimno,
a neki, na primjer, stave tajnika časopisa. Preporučamo da ne stavljate adresu Hrčak tima, jer se ovdje većinom radi o upitima kao što su, na primjer, poštovani, smijem li uploadati prijavu kao .docx dokument ili trebam poslati PDF i slično. I to je naravno upit za uredništvo, nije za Hrčak tim. Ako ipak netko stvarno pošalje upit o nekakvoj greški u sustavu, to nam onda proslijedite na hrsak@srce.hr pa ćemo istražiti. Ono što je nama, a mislim i vama, bitno je da upiti prvo idu na uredništvo časopisa. Sljedeći podaci koje valja definirati su rubrike, odnosno sections. Ono što ćete ovdje unijeti i definirati su rubrike koje vaš časopis ima, a to su, na primjer, izvorni znanstveni članak, pregledni rad, stručni rad, prethodno priopćenje itd. Svakoj rubrici također možete dodijeliti urednike, tako da jedan urednik može biti zadužen samo za jednu ili samo za neke rubrike. Mjesto gdje će rubrike biti najvidljivije prema van je u prikazu sadržaja broja. Kako neke članke dodijelite određenim rubrikama, tako će se oni prikazati u sadržaju, što ćete vidjeti kasnije. Na početku zadano imate jednu rubriku općenitog naziva članci, koju možete koristiti ili ne morate, ovisno o tome želite li dodati rubrike koje sam spomenuo ranije. Kako bi dodali novu rubriku, ići ćete na Create section, kreiranje rubrike, i unijeti potrebne podatke. Recimo, original scientific article i na hrvatskom izvorni znanstveni članak. Potrebno je upisati barem naziv rubrike i kraticu rubrike. Za kraticu rubrike za sada mi nismo naišli da se ona prikazuje negdje prema van korisnicima, pa je vjerojatno riječ o nekakvom internom identifikatoru za OJS, tako da možete recimo napraviti kraticu iz engleskog i hrvatskog izvorni znanstveni članak. Opet kao i ranije, znači imate uključen unos oba jezika, možete upisati podatke na oba jezika. Dalje možete upisati politiku rubrike, to može biti opis rubrike kakvi se radovi očekuju u toj rubrici, možda minimalni broj kartica teksta za prijave u rubriku, politika recenziranja za rubriku i sl. Pod word count možete unijeti maksimalan broj riječi za sažetak prijave u rubriku. Ako ne želite postavljati neku granicu, onda upišite nula, tako da autori mogu neograničeno upisati sažetak. Mi ćemo sad ovdje staviti recimo 500. Zatim slijedi niz postavki za rubriku. Redom imate opcije koje možete uključiti i isključiti, a odnose se na članke koji će biti prijavljeni u ovu rubriku. Tako možete isključiti postupak recenziranja za radove u rubrici, isključiti obvezno upisivanje sažetka rada, isključiti članke u rubrici iz indeksiranja, što znači da ti članci neće biti dostupni preko tražilica OJS-a. To je korisno recimo za rubrike kao što su uvodnik, kazalo, eratum i sl. Zatim imamo mogućnost da u rubriku radove unose samo urednici, što znači da autori neće biti u mogućnosti prijavljivati radove u rubriku. To je korisno opet za rubrike kao što je uvodnik, ali i recimo za rubrike koje ste koristili u prethodnim brojevima, ali više ne koristite. Dakle, ako želite zadržati radove koji su od prije u toj rubrici, ali od sada nadalje više ne primate radove u tu rubriku. Nakon toga sljedeće dvije mogućnosti su isključivanje prikaza naslova iz sadržaja broja i isključivanje prikaza autora iz sadržaja broja za određenu prijavu. To može biti korisno recimo za neke veće obavijesti na početku broja. U svakom slučaju imate tu mogućnost na raspolaganju ako vam je potrebno. Jednom kad ste ih dodali, rubrike možete urediti. Tako što ćete kliknuti na ovu plavu strelicu pored rubrike i zatim na edit. Isto tako rubriku možete izbrisati. Isto na plavu strelicu i delete. S tim da imajte na umu da rubriku ne možete izbrisati ako imate objavljenih članaka ili aktivnih prijava u toj rubrici. U tom slučaju kada idete izbrisati rubriku, pojavit će se upozorenje da morate članke i prijave prebaciti u neku drugu rubriku. Na kraju postavki časopisa imamo još i kategorije.
Za razliku od rubrika, tu je riječ o cjelinama u koje možete okupljati radove prema temi. Tako, na primjer, ako imate časopis koji se bavi s dvije, tri ili više relativno različitih tema, možete članke dodijeliti određenoj kategoriji. Kategorije su relativno nova mogućnost OJS-a, mislim da su postale dostupne prije godinu ili dvije u verziji 3.1. Dobar primjer za što možete koristiti kategorije su recimo radovi vezani uz pandemiju koronavirusa. Niz časopisa različitih tematika sada se bavi tom temom, od medicine do psihologije, sociologije, prava, tako dalje. Čitateljima je onda vjerojatno korisno na jednom mjestu imati sve radove određene kategorije. Kada idemo dodati kategoriju, imamo nešto manji broj opcija nego što je to bio slučaj sa rubrikama. Imamo naziv kategorije, matičnu kategoriju, dakle možemo napraviti podkategorije ako želimo, putanju URL-a na kojoj će kategorija sa popisom članaka biti dostupna, opis kategorije, redoslijed članaka u kategoriji, naslovnu sliku za stranicu kategorije i opet urednike koje želimo dodijeliti kategoriji, ako ih želimo dodijeliti, nije obvezno. Tako da evo mogu sad upisati i na hrvatskom. Ovo nema matičnu kategoriju, reći ćemo da će putanja biti ta i da će redoslijed članaka biti od najnovijeg prema najstarijem. I to je to. I naravno, kao što je bio slučaj s rubrikama, možete opet urediti i izbrisati kategorije. Uredite ih tako da kliknete na naziv kategorije, a izbrišete sa remove. S obzirom da članak ne mora obvezno biti u nekoj kategoriji, kategorije možete brisati bez prebacivanja članka u druge kategorije. U slučaju da obrišete kategoriju, svi članci iz te kategorije jednostavno više neće imati neku kategoriju kojoj pripadaju. To je to što se tiče nekih osnovnih postavki informacija o časopisu. Nakon toga možete prijeći na izgled mrežne stranice vašeg časopisa što se nalazi pod Settings website. Prvo će vam se otvoriti postavke teme gdje možete odabrati font koji ćete koristiti na stranici vašeg časopisa i boju zaglavlja časopisa. Osim toga, ovdje dolje imate i opciju prikaza onog kratkog opisa časopisa kojeg smo prije postavili na naslovnoj stranici časopisa. Također imate i opciju prikazati prenesenu sliku naslovne stranice kao pozadinu u zaglavlju umjesto standardnog prikaza ispod zaglavlja u sadržaju. Pod setup možete prenijeti nekoliko slika za svoj časopis, logotip, thumbnail i sliku naslovne stranice. Slika koju postavite pod thumbnail prikazat će se na popisu časopisa na naslovnoj stranici našeg OJS okrčku, pa je možda korisno tu opet postaviti istu sliku kao i pod logotip. Osim toga, možete dodati vlastiti tekst u podnožje stranice, to je page footer. To se odnosi na sve stranice, dakle na svim stranicama vašeg časopisa u podnožju će se prikazivati tekst kojeg ovdje upišete. Dalje možete definirati koji će se blokovi prikazivati u bočnoj traci ili sidebaru na svakoj stranici. Ovdje je svakako potrebno uključiti language toggle blok ako ste na početku odabrali da je vaš časopis dostupan u više jezika. Ostale blokove možete uključiti ako vam se čine zgodni. Sada ako kliknemo spremi i odemo na stranicu, možete vidjeti sve postavke koje smo primijenili, dakle tu je kratki opis časopisa, podnožje s našim tekstom i blok za promjenu jezika. Vezano uz izgled stranice imamo još neke opcije ovdje pod Advanced. Ovdje možete postaviti CSS kojim možete dodatno definirati izgled stranice, naravno ako znate CSS ili možete pronaći nekoga da dodatno dizajnira vašu stranicu. Nadalje možete postaviti sliku favicona, što će se pojaviti ovdje u karticama u pregledniku, sigurno ste to vidjeli kod drugih stranica, mala ikonica u kartici. Možete postaviti zasebni favicon za verzije jezika, sučelja koje imate uključene.
Osim toga, moguće je dodati i još teksta na naslovnu stranicu časopisa, ako i nije dio opisa časopisa. On će se u tom slučaju pojaviti ispod ostalog sadržaja na naslovnoj stranici, znači odmah prije podnožja. Sljedeća kartica koju imamo u postavkama mrežne stranice časopisa je vrlo općenitog naziva Setup, ali tu se može promijeniti puno toga. Na opcijama jezika smo već bili, ali recimo tu imate informacije. Pod informacijama OJS već nudi gotov tekst informacija za čitatelja, autore i knjižničare. Ovaj tekst možete mijenjati, a možete ga izbrisati ako želite jer nije obvezan. Isto tako, ove informacije dostupne su ako ste uključili blok informacija u ranijim postavkama, gdje smo uključili i blok odabira jezika za bočnu traku. Postavke navigacije pokrićemo u naprednom dijelu radionice jer je to nešto što funkcionira samo po sebi kad vam otvorimo časopis i nije prijeko potrebno mijenjati. Obavijesti vam mogu poslužiti za neke nove i aktualne informacije za čitatelje ili neke općenite novosti vezane uz časopis. Ako ih uključite, pojavit će se na dva mjesta. Na naslovnoj stranici pojavit će se onoliko obavijesti koliko definirate brojem ovdje, a bit će dostupne i na odvojenoj stranici kojoj se može pristupiti preko poveznice na obavijesti u glavnoj navigaciji. Jednom kad ih uključite, obavijesti možete dodavati kroz Announcements ovdje u lijevoj traci. Kada dodajete obavijest, potrebno je upisati barem naslov i kratki sadržaj obavijesti, a dodatno možete napisati još i dulji tekst i odabrati datum kada obavijest ističe. Također možete odabrati da ujedno pošaljete obavijesti mailom svim registriranim korisnicima na vašem časopisu. Pa na primjer možemo napraviti jednu obavijest. Recimo, sa kratkim opisom. Evo, recimo da je naš časopis uvršten indeksiran u neku bazu podataka i želimo obavijestiti korisnike o tome, čitatelje. Sada kada idemo na našu stranicu, možemo vidjeti da se ta obavijest pojavljuje, kao što sam rekao, i na naslovnoj stranici, ali pojavljuje se i ovdje pod linkom Announcements, dakle na dva mjesta. Natrag na postavke. Imamo još dvije stvari ovdje, popisi i izjava o privatnosti. Što se tiče popisa, ovdje možete definirati koliko se maksimalno stavki može prikazati na pojedinoj stranici nekog popisa. Ti popisi mogu biti recimo popis prijava članaka, arhiva brojeva, urednička zaduženja i sl. Dok je druga opcija za broj sljedećih poveznica na ostale stranice. Primjerice, ako ste na stranici 5 nekog popisa, prikazat će vam se sljedećih 10 poveznica na ostale stranice. Što se tiče izjave o privatnosti, tu OJS također nudi unaprijed definiranu izjavu koju možete promijeniti ako želite. Ta izjava ili poveznica na izjavu se pojavljuje na više mjesta, na primjer tijekom registracije, prijave rada, i javno na vlastitoj stranici koja je dostupna putem padajućeg izbornika u glavnoj navigaciji. Pod pluginovima, odnosno dodacima, možete uključivati neke dodatne funkcionalnosti za stranicu ovog časopisa. Jedan primjer je DOI i Crossref dodatak koji ćemo uključiti u drugom dijelu radionice. Prije nego što pređemo na zaprimanje radova, još samo kratko o korisnicima i brojevima. Korisnike možete dodavati ručno kroz Users and Roles, Users i zatim Add User. Obvezno je upisati ime i prezime, korisničko ime, e-mail i lozinku. Lozinku možete prepustiti sustavu da je sam generira za korisnika, u tom slučaju će ona doći na mail koji ste upisali za korisnika. A možete i postaviti opciju da korisnik obvezno mora tu zadanu lozinku promijeniti čim se prijavi.
čime dajete korisniku na izbor da postavi vlastitu lozinku. Nakon što ispunite te informacije, na sljedećem koraku možete dodijeliti ulog tom korisniku kao što su urednik, urednik rubrike, recenzent, autor, lektor itd. Pa evo mogu unijeti sebe. Čisto da vidite kako se dodjeljuju uloge nakon toga. Znači na drugom koraku jednostavno zaklikate uloge koje želite dodijeliti korisniku kojeg dodajete. Ono što moram napomenuti, s obzirom da je to bio značajan problem i nama i uredništvima, je da ukoliko neki korisnik već ima korisnički račun u našem sustavu i pridružen je nekom drugom časopisu u našem sustavu s nekom ulogom, recimo recenzenta, vi ga ne možete dodati ručno ovim putem, javit će se greška da je korisnik već registriran. Izvor ovog problema zapravo je u privatnosti i GDPR-u, a trenutno je plan za sljedeću verziju OGS-a, mislim za verziju 3.3, da se takvim korisnicima može poslati poziv za prihvaćanje uloge u novom časopisu. To je nešto što i dalje pratimo i o čemu ćemo vas svakako obavijestiti ako se nešto promijeni. U međuvremenu najbolji način za dodavanje korisnika koji već imaju ulogu u nekom drugom časopisu u našem OGS-u je sljedeći. Mailom zamolite korisnika da se prijavi u svoj korisnički račun u OGS-u i zatim gore desno pod svojim korisničkim imenom odabere View Profile. Zatim na kartici Roles ili uloge ima mogućnost Register with other journals, odnosno registracija u drugim časopisima. Tu može odabrati u kojem časopisu i s kojom ulogom se želi registrirati. Nakon toga klik na Spremi. I to je to, korisnik je sada registriran i u vašem časopisu sa željenom ulogom. Evo, to je to što se tiče postavki i korisnika, mislim da sada možemo prijeći na pravi urednički rad. Za početak je korisno dodati broj u kojeg ćemo stavljati članke. Dvije su nam opcije dostupne pod Issues, a to je Future Issues i Back Issues, budući brojevi i prošli brojevi. Ukratko, prošli brojevi odnose se na brojeve koje ste već objavili, dok se budući brojevi odnose na brojeve koji su još u izradi, pa samim time nisu vidljivi vanjskim korisnicima. Sada ću ja napraviti jedan budući broj u koji ću kasnije dodati prijavljeni članak. Broj dodajemo klikom na Create Issue i zatim nam se nudi nekoliko informacija za ispuniti. Svezak, broj, godina i naslov broja. Potrebno je upisati barem jedan od navedenih podataka, a možete jednostavno upisati one podatke koje vaš časopis koristi inače. Većinom će to biti ova prva tri, svezak, broj i godina, ali na primjer tu i tamo časopisi znaju imati tematske brojeve koji imaju i naslov, pa ćete u tom slučaju upisati i naslov. One podatke koje ste upisali zaklikajte u ovom popisu kako bi bili vidljivi na arhivi brojeva vašeg časopisa. Osim tih osnovnih podataka možete upisati i kratki opis broja ako je to potrebno i dodati sliku, recimo naslovne stranice broja ili neku drugu sliku ako želite. Evo, možemo napraviti jedan broj. Bez opisa, bez slike i to je to. U ovaj broj sada možemo dodavati radove kako pristižu. Što se tiče radova, većinu vremena kao urednici provest ćete ovdje pod Submissions. Tu imate dostupan popis svih prijava radova podijeljenih u nekoliko kategorija. To su radovi dodijeljeni vama, nedodijeljeni radovi, aktivni radovi i arhiva. Gdje će većinom biti radovi koji su prošli cijelu proceduru i koji su objavljeni, ali i radovi koji su odbačeni bilo odmah ili nakon recenzija. Ja sam za potrebe ove radionice napravio jednu prijavu koja izgleda kao da je tek pristigla, dakle kao da je autor tek prijavio i nikakve akcije još nisu poduzete s njom.
Prijave koje su tek pristigle i koje nemaju dodijeljenog urednika bit će prikazane pod unassigned. I tu možemo u kratkom prikazu vidjeti ime i prezime autora, naslov rada i upozorenje da radu nije dodijeljen urednik. Kada uđemo u prijavu, dostupno nam je nekoliko stvari. Možemo vidjeti koje datoteke autor priložio i kojeg datuma ih je priložio, a klikom na datoteke možemo ih i preuzeti na računalo. Ako je potrebno, tu ručno možemo postaviti još dodatnih datoteka. Sa strane vidimo da je jedini sudionik u ovom radu trenutno autor, odnosno autorica, a iznad toga opet vidimo upozorenje da još nismo dodijelili urednika ovom radu. Ovdje vidimo i faze kroz koje članak prolazi, dakle prijava, recenzija, lektoriranje i produkcija, odnosno izrada prijeloma. Dakle, prvi korak kod nove prijave je dodijeliti urednika. To ćemo napraviti sa gumbom Assign pod Participants. Kod prozora za dodjeljivanje korisnika ovdje će nam se automatski nuditi korisnici sa ulogom urednika, pa tako možemo dodati i sami sebe ako želimo. Nakon odabira urednika pojavit će se i opcija da navedeni urednik može samo predložiti odluku za ovu prijavu rada, a da tu odluku onda mora odobriti drugi urednik. Uz dodjeljivanje možemo odabrati i jedno od predefiniranih mailova koji će biti poslani uredniku, čime ga možemo obavijestiti da mu je dodijeljen neki rad. Sada kada smo dodijelili urednika prijavi, javlja nam se nekoliko dodatnih opcija: slanje na recenziju, prihvaćanje rada bez postupka recenziranja i odbijanje rada. Urednik može već u ovoj fazi odmah odbiti rad ako smatra da rad nije prikladan tematikom časopisu ili iz nekog drugog razloga. U tom slučaju uredniku će se ponuditi opcija da pošalje mail autoru zašto je njihov rad odbijen, ali može se odbiti i bez slanja maila. Prije slanja na recenziju možete u ovoj fazi i započeti diskusiju s autorom ukoliko je potrebno nešto razjasniti. Ove diskusije koriste mail sustav, tako da možete napisati subject, poruku i dodati privitke. I možete uključiti autora. Nakon toga, ako je rad spreman za recenziju, možete kliknuti na Send to Review. Pojavit će se prozor za odabir datoteka koje želimo proslijediti u fazu recenziranja. Nakon što ih odaberemo, možemo nastaviti sa Send to Review. S tim prelazimo u fazu recenziranja i otvara se prvi krug recenzija. Krugove recenzija možemo otvarati i proizvoljno, nije potrebno nužno čekati da pristignu sve recenzije. Kao što vidimo, datoteka iz prethodne faze prijave prenijela se u fazu recenziranja. U ovoj fazi, slično kao prije s dodavanjem urednika, možemo pod Add Reviewer dodijeliti recenzenta radu, a dolje opet možemo pokrenuti diskusiju, bilo s recenzentom ili s autorom ili sa svim osobama vezanim uz rad. Klikom na dodavanje recenzenta možemo vidjeti da imamo nekoliko opcija. Možemo odabrati postojećeg recenzenta i dodijeliti ga radu. Možemo stvoriti novi korisnički račun za recenzenta ili dodati postojećeg korisnika kao recenzenta. Tu opet treba obratiti pozornost na ono što sam spomenuo ranije s korisnicima koji su već registrirani u nekom časopisu. Ja ću sada odabrati Tomu Marića, recenzenta kojeg već imam u sustavu, i kliknuti Select Reviewer. Kao što vidite, nakon odabira recenzenta javlja se novi prozor koji nam nudi e-mail koji ćemo poslati recenzentu. Opet je riječ o predefiniranom e-mailu od strane OGS-a kojeg naravno možete promijeniti. Dolje nam se također nudi opcija postavljanja rokova. Oba polja s rokovima su obavezna. Jedno polje je odabir roka za odgovor recenzenta hoće li uopće i može li napraviti recenziju ili ne, a drugo polje je rok za slanje recenzije. Ovdje možemo još odabrati datoteke koje ćemo poslati recenzentu, a koje su dostupne u ovoj fazi recenzija.
Na kraju još možemo odabrati vrstu recenzije, double blind, blind ili open. Ovdje treba paziti kada imate blind recenzije da recenzentima ne pošaljete datoteke koje sadrže informacije o autoru. Tako da ukoliko prakticirate slijepe recenzije, poželjno je ručno dodati datoteku sa uklonjenim takvim informacijama o autoru i zatim odabrati tu datoteku na ovom popisu datoteka koje se šalju u recenzentu. Isto vrijedi i kada autoru šaljete datoteke recenzenata s komentarima. Osim datoteka, sustav će se pobrinuti za sve drugo što se tiče slijepih recenzija, pa tako kad se recenzent prijavi u OJS neće nigdje vidjeti o kojem je autoru riječ, kao što ni autor neće vidjeti koji su mu recenzenti dodijeljeni. Blind review u OJS-u znači da recenzenti znaju tko je autor, ali autor ne zna tko su recenzenti. I open review naravno znači da svi znaju sve. Kada dodijelimo recenzenta, pod ovim odjeljkom za recenzente mijenjat će se status recenzije kako recenzenti prihvaćaju ili odbijaju recenzije i šalju gotove recenzije. Prvo što će se pojaviti je da je zahtjev recenzentu poslan i da mora odgovoriti hoće li moći recenzirati do datuma kojeg smo naveli ranije. Također je navedena i vrsta recenzije. U slučaju da to u ovoj fazi želimo, mi možemo i sada prekoračiti recenziranje i odmah prihvatiti ili odbiti rad iz bilo kojeg razloga. Dakle, OJS nudi znatnu slobodu pri upravljanju prijavom. Isto tako, ako kliknemo na strelicu pokraj imena recenzenta, pojavljuje nam se još opcija kao što su kontaktiranje recenzenta mailom, uklanjanje recenzenta iz postupka recenziranja, povijest aktivnosti recenziranja i tako dalje. Nakon što smo dodali recenzente, čekamo njihove recenzije. Ukoliko prođe neki od rokova koje su recenzenti trebali ispuniti, pojavit će se opcija za slanje podsjetnika recenzentu uz odabir promjene rokova. Jednom kada recenzenti dostave svoje recenzije, njihov prijedlog pojavit će se u ovom popisu, a ja ću to sada napraviti ručno. Dakle, recimo da je u ovom radu recenzent dostavio recenziju s preporukom da autor napravi reviziju rada. Možemo detaljnije pročitati dostavljenu recenziju pod read review, gdje će se pojaviti bilo kakve datoteke koje je postavio recenzent. Nakon što pročitamo recenziju, nudit će nam se opcija zahvale recenzentu, čime zapravo šaljemo jedan predefinirani ili vlastiti email recenzentu. Nakon toga, s obzirom da je ovaj recenzent predložio reviziju rada, što je jedan od realnih ishoda, imamo opciju Request Revisions. Tako možemo autora obavijestiti da je potrebna revizija rada. Možemo odabrati hoće li biti potreban još jedan krug recenzija ili je riječ samo o manjim ispravcima nakon kojih će autor jednostavno opet postaviti svoj rad koji će onda ići na lektoriranje i objavljivanje. Ovisno o tome, predefinirani mail će se promijeniti u ovom dijelu Our decision is to resubmit for review ili revisions required. Osim toga, moguće je dodati i tekst recenzija uz mail, čime možemo proslijediti recenzije autoru. Ako je riječ o slijepim recenzijama, umjesto imena recenzenata pisat će samo recenzent A, recenzent B itd. Na kraju možemo odabrati koje datoteke ćemo proslijediti autoru, što mogu biti datoteke recenzenta s komentarima, ali opet moramo paziti da se u tim datotekama ne otkriva ime recenzenta. Nakon toga čekamo da autor postavi revidirani rad koji će se pojaviti ovdje pod revizije. Ja ću ga sada ručno dodati. Nakon što je postavio revidirani rad, možemo otvoriti novi krug recenzija i odabrati tu novu datoteku za prebacivanje u novi krug. Sada opet dodjeljujemo recenzente radu,
mogu to biti isti recenzenti ili neki novi, ovisi kakva je politika vašeg časopisa. Pod pretpostavkom da te nove recenzije budu pozitivne, opet radimo istu stvar sa čitanjem recenzije i zahvalom recenzentu, nakon čega možemo kliknuti na Accept Submission za prihvaćanje rada. Opet nam se nudi predefinirani mail za poslati autoru, kao i datoteke recenzenta koji želimo staviti u privitak. Zatim možemo kliknuti na Select Files for Copy Editing gdje nam se nude revidirane datoteke kojih trenutno nema jer u drugom krugu nije bilo revidiranih datoteka i možemo stisnuti Record Editorial Decision čime rad šaljemo na lekturu. Dakle, sad smo prešli na treću fazu lekture. Ovdje u fazi lekture prvo možemo dodati datoteke koje će ići na lekturu. Klikom na Upload Select Files možemo ili postaviti nove datoteke ili odabrati datoteke iz prethodnih faza ako kliknemo na Show Files from All Accessible Workflow Stages. U ovom slučaju ima smisla odabrati datoteku koja je bila na zadnjem krugu recenzija. S obzirom da nakon recenzija nije bilo revidiranih datoteka, pa isto možemo i označiti. Kao što smo prije dodavali urednika i recenzenta radu, sada možemo dodati i lektora kroz gumb Assign. I postupak je jednak, lektor će dobiti mail sa zamolbom da napravi lekturu, te nakon što je napravi, lektorirana datoteka će se pojaviti pod Copy Edited. Kao i u prethodnim fazama, opet možemo pokrenuti diskusiju u kojoj možemo, na primjer, uključiti autora i lektora ako ima nekakvih nedoumica oko lekture. Jednom kada je lektura gotova, možemo stisnuti Send to Production, čime se bližimo objavljivanju rada. Kao i kod prelaska s recenzija na lektoriranje, nudi nam se opcija slanja maila potvrde autoru kao i odabir datoteka koje želimo prenijeti u zadnju fazu. Ova zadnja faza, produkcija, služi za dodavanje gotovih prijeloma, bilo PDF-a ili nekog drugog formata koji vaš časopis objavljuje. Kao što je slučaj i sa lekturom, ako imate osobu koja radi prijelom u OJS-u, možete joj dodijeliti zadatak izrade prijeloma datoteka koje stavite pod Production Ready Files. Zadaća je onda osobe koja radi prijelom da isti postavi pod Publication i Galleys. Međutim, kako pretpostavljamo da većina vas koristi vanjske usluge za prijelom i osobe koje nisu upoznate sa OJS-om, već vam samo pošalju gotovi prijelom mailom, ovaj zadatak postavljanja prijeloma vjerojatno će dopasti vas, pa mislim da možemo prijeći na sljedeći korak, a to je Schedule for Publication. Schedule for Publication otvara detaljan prikaz članka sa svim meta podacima na jednom mjestu, tako opet možete pregledati i eventualno ispraviti neke greške koje se tiču naslova, podnaslova, sažetka, autora i ključnih riječi. Ovdje je važno pod Geli dodati prijelom, recimo u PDF-u. Način na koji to radite je da stisnete Add Geli, upišete oznaku datoteke, u ovom slučaju recimo PDF, ali tu može stajati .docx, XML, EPUB ili nešto drugo. Nakon toga odaberemo jezik na kojem je tekst u datoteci, znači primarni jezik rada. Naprimjer, ako vaš časopis objavljuje iste članke i na hrvatskom i na engleskom, čega ima u praksi, onda je potrebno napraviti dva gelija, oba PDF, ali sa različitim odabranim jezikom. Trenutno ćemo ovdje odabrati recimo engleski, nećemo zaklikati da je prijelom dostupan na drugoj web stranici jer nije. To bi bio slučaj recimo da su vam datoteke na nekom drugom serveru ili sustavu i u tom slučaju bi ovdje upisali URL do datoteke prijeloma. Dakle, ovo će vam većinom ostati u ovakvom stanju nezaklikano. URL putanja je nešto oko čega ne morate brinuti, služi za prekoračenje URL-a datoteke umjesto zadanog uzorka od OJS-a. Dakle, najbolje ostaviti prazno. Zatim kliknemo na Spremi. I tu nam se opet nudi prozor za dodavanje datoteke. Kažemo da je riječ o article tekstu.
Stavljam PDF. Nakon postavljanja datoteku možemo i promijeniti ako želimo klikom na strelicu pokraj PDF i Change File, gdje ćemo onda odabrati da je nova datoteka revizija postojeća. Nakon toga možemo postaviti autorska prava koja su automatski postavljena na časopis i na godinu izdavanja broja, što možemo poništiti ako želimo sa override i upisati neka druga autorska prava, recimo nakladnika umjesto časopisa. Osim toga možemo upisati i URL licence pod kojom će biti ovaj rad. Nešto više o ovome ćemo u naprednijem dijelu gdje ćemo postaviti vrijednosti za automatsko popunjavanje ovih polja. Dakle, trenutno je zadano automatski postavljeno autorska prava idu časopisu, a godina autorskih prava idu datumu objavljivanja broja. Za kraj, rad možemo dodijeliti postojećem broju. U ovom slučaju pridodat ću ga onom broju koji sam napravio ranije sa gumbom Assign to Issue. I tu vidimo da se broj nalazi pod Future Issues, što znači da nije još objavljen. U tom trenutku kada rad dodijelimo broju, pojavit će se obavijest da su svi preduvjeti zadovoljeni i da zakažemo rad za objavljivanje u tom broju, pa ćemo to i potvrditi. To ne znači da još uvijek ne možete mijenjati metapodatke o radu, možemo to raditi sve do onog trenutka dok se ne objavi broj. Tako sad još uvijek možemo, na primjer, na ovoj stranici napisati da je rad paginiran od stranice 15 do 30. I recimo možemo ga dodati nekoj kategoriji. Kad god izmijenimo takve stvari, kliknemo na spremanje dolje. Prije nego što je objavljen, možemo i pogledati kako će rad izgledati uživo na stranici klikom na preview. To nam otvara njegovu stranicu i prikazuje kako će izgledati s napomenom da rad još nije objavljen, dakle to mogu vidjeti samo urednici. Jednom kada imamo sve radove koje želimo objaviti u broju i kada smo sigurni da je sve točno i spremno za objavljivanje, možemo otići na Issues, Future Issues, zaklikati strelicu pokraj broja i reći Publish Issue, objavi broj. Tu imamo još opciju slanja obavijesti e-mailom svim korisnicima registriranim u časopisu da je objavljen novi broj. Što malo potraje. Kada smo objavili novi broj, on postaje vidljiv na stranici, zajedno sa pripadajućim radovima i kao što vidite i piše i kojoj rubrici pripada. Jednom kada smo objavili članak, više nije moguće uređivati na živo pod navodnike. Dakle, ako sada odemo na fazu objavljivanja ovog rada, piše nam ova verzija je objavljena i ne može se uređivati. Ovdje je riječ zapravo o novoj funkcionalnosti OJS-a koja će i na našem OJS-u biti dostupna od četvrtka kada nadogradimo verziju, a riječ je zapravo o dobroj izdavačkoj praksi da sve što je objavljeno na neki način i ostane objavljeno. Izmjene stoga možete napraviti na dva načina. Možete ili kliknuti na Unpublish, što će rad maknuti iz popisa članaka u broju časopisa i neće više biti vidljiv niti sa poveznicom na rad. Zatim možete urediti podatke koje trebate urediti i opet objaviti rad. Dakle, i dalje ostaje mogućnost izbjeći korištenje nove funkcionalnosti verzija, iako se to ne preporuča više. Preporuka je umjesto toga od sada, umjesto povlačenja rada, uređivanja i ponovnog objavljivanja, napraviti novu verziju rada sa Create New Version, čime će se iskopirati svi meta podaci iz prve verzije, ali koje onda možemo urediti, spremiti i objaviti novu verziju. Evo, recimo, dodat ću tu V2 i reći Publish. Kada smo to napravili,
Na stranici članka će biti dostupna primarno nova verzija, dok će stare verzije i dalje biti vidljive pod versions. Ako netko slučajno poveznicom stigne na staru verziju, pojavit će mu se obavijest da je riječ o zastarjeloj verziji rada i ponudit će mu se poveznica na novu verziju. Na novoj verziji također pod published piše i kad je članak ažuriran, to jest kad je objavljena nova verzija. Eto tako se kroz cijeli urednički postupak objavljuje članak od zaprimanja do same objave. Ima dosta koraka, dosta faza koje rad treba proći, ali mislim da nije pretjerano teško i da je to tim OJS-a znatno unaprijedio tijekom godina. Svjesni smo međutim da ima puno časopisa koji kada se priključe u naš OJS imaju potrebu dodati prethodno objavljene brojeve, pa je ovaj standardni postupak dosta mukotrpan i dug. Iz tog razloga u prvom dijelu imam vam još za pokazati jedan brži način za dodavanje članaka u broj, a to je kroz dodatak Quick Submit. Quick Submit dodatku pristupate kroz Tools, Import-Export, zatim Quick Submit plugin. Otvorit će vam se jedan vrlo kratki obrazac i vrlo jasan obrazac u kojem trebate ispuniti meta podatke o članku. To su primarni jezik rada, što je nešto što inače autor bira kada prijavljuje rad, rubrika, prefiks, naslov, podnaslov, sažetak i ključne riječi, sve naravno s mogućnošću upisa na svim jezicima koje ste uključili. Pa evo recimo možemo dodati jedan rad. Nakon toga dodate sudionike u članku kroz Add Contributor, gdje možete unijeti podatke o autorima i prevoditeljima ako ih ima. Obvezni su podaci ime i prezime, e-mail i država, kao i odabir uloge osobe u članku. Imate i opcije je li osoba koju unosite primarna osoba za kontakt u vezi članka i hoće li se njihovo ime prikazivati na listama članka. Ako smo nešto pogriješili ili želimo promijeniti, možemo opet klikom na strelicu pokraj imena autora odabrati Edit ili Delete, ili možemo iz unesenih podataka stvoriti korisnika na časopisu. Nakon toga možemo dodati prijelom na jednak način kao i ranije u proceduri objavljivanja, dakle dodamo PDF, opet article text, i zatim možemo odabrati ili unpublished ili published, ovisno o tome želimo li još nešto kasnije mijenjati ili dodavati u vezi članka. Ako je članak već sad s ovim informacijama dobar za objavljivanje, možemo odabrati published. S tim će nam se otvoriti nekoliko opcija koje smo već vidjeli i ranije. Dakle, odabrat ćemo kojem broju pripada članak, stranice, datum objavljivanja, reći ćemo da je današnji, i licenca. Kad smo to sve unijeli, kliknemo na Save i članak je dodan broju. Sad ga možemo vidjeti i na stranici. Dakle, evo. Evo, mislim da smo time pokrili sve što se tiče prvog dijela, nekakvih osnova za dodavanje brojeva, za primanje radova, prolazak kroz uredničke faze i objavljivanja brojeva. Vidjeli ste i osnovne postavke koje se mogu prilagoditi vašem časopisu,
a u drugom dijelu ćemo malo detaljnije ući u neke postavke koje nisu obavezne za rad, ali su zgodne za znati. Imamo, na primjer, postavke za DOI, postavke tijeka rada autora i recenzenta i još toga. Ako imate trenutno neka pitanja u vezi ovog prvog dijela, možete ih sad postaviti. Molim da u komentare napišete, pa ću odgovoriti, naravno, ako znam odgovor. Snimka webinara će biti, vjerojatno, kroz sljedeći tjedan. Što se tiče prelaska iz privatne verzije OJS-a na Hrčkovu verziju, moram priznati da nisam siguran, ali Nino, ako je tu, će vam možda odgovoriti ako je već bilo takvih situacija. Ako ne, svakako nam se javite na hrcak@srce.hr, pa ćemo vidjeti što možemo poduzeti. Ako imamo dileme oko funkcioniranja OJS sustava, možemo li se za pomoć obratiti nekome u srcu? Naravno, možete se nama uvijek obratiti na hrcak@srce.hr za što god vas zanima u vezi OJS-a. Quick Submit plugin možemo koristiti ako cijeli proces objavljivanja vodimo izvan OJS-a. Da, tako je. Znači, ako već imate nekakve gotove članke koje samo želite objaviti na OJS-u bez ovog cijelog postupka uređivanja, uredničkog procesa, možete samo sa Quick Submit pluginom staviti novi broj. Ne možete samostalno podesiti postavke za prebacivanje u Hrčak jer trebamo pozadinski na serveru upisati neke podatke o vašoj bazi podataka da bi se mogli povući iz OJS-a u Hrčak. Ali za to nam se isto svakako javite na hrcak@srce.hr. U svakom slučaju moguće je i iz vanjskog OJS-a u Hrčak importati podatke. Ne, nažalost, iz Hrčka u OJS ne postoji mogućnost prebacivanja objavljenih brojeva. To je nešto što smo bili istraživali, ali čini nam se previše zakomplicirano da ulazimo u kod OJS-a s obzirom da on ima vrlo redovne nadogradnje i onda bi na svakoj nadogradnji zapravo trebali paziti na to što smo promijenili u OJS-u, pa nam je to bilo malo nezgodno. Dakle, najbolja opcija u tom slučaju vam je kroz Quick Submit stavljati članke. Pripreme, upute za rad jesu u pripremi, da. Da, može se mijenjati mail u kojem se obavještavaju korisnici, to ćete vidjeti u drugom dijelu. Ne, nažalost, što se tiče uploada samog teksta, znači recenzenti mogu unositi svoj vlastiti tekst umjesto doc datoteke, ali autor ne može. Dakle, autor uvijek mora nekakvu datoteku prenijeti. Javnoj platformi. Riječ je o javnoj platformi, dakle svi časopisi koji su u našem OJS-u su javno vidljivi u otvorenom pristupu. Riječ je o sustavu otvorenog koda, tako da nije nikakav proprietary sustav sa nekakvim nepoznatim kodom, ali svakako nam se treba javiti da uključimo vaš časopis u OJS kako bi podigli instalaciju časopisa. Kod unošenja starih članaka od prije 30 godina, što je sa me... Da, to je mali problem, za taj problem već znamo i to bi opet zahtijevalo nekakvu intervenciju u kod OJS-a. Ono što je bilo iskustvo drugih časopisa koji su to radili je da su stavljali nekakve nasumične mail adrese. Jer te mail adrese zapravo i onako nisu vidljive prema van korisnicima, čitateljima kad čitaju časopis. Da, možete i dalje voditi izvan OJS-a cijeli proces i samo objavljivati na OJS-u preko Quick Submit plugina.
Ne, sustav ne prepoznaje automatski recenzenta koji je bio u prethodnom krugu iz razloga što OGS ostavlja mogućnost da dodijelite drugčije recenzente u drugom krugu. Znači, to ovisi o politici časopisa, o politici recenziranja. Zato nisu napravili nekakvu takvu mogućnost. Što se tiče naslovne stranice časopisa u OGS-u, da, možete imati upute za recenzente i to ćete vidjeti u drugom dijelu, način na koji to možete napraviti. Biće duga pauza do 14.35, s obzirom da smo predvidjeli da drugi dio počinje u 14.35 iz razloga ako se neko želi pridružiti samo drugom dijelu. Stare članke možete dodavati i ne morate, to je apsolutno na odluci uredništva. Mi vas nećemo tjerati u svakom slučaju na to. Svakako možete koristiti OGS za što god vam odgovara, znači možete imati urednički postupak u OGS-u objavljivati na nekoj drugoj stranici. Iskustva s pridruživanjem web stranice nekoj drugoj stranici. Kolega Mario Galić, možete malo pojasniti pitanje? Aha, bojim se da nemamo nekakav takav primjer, ali ne vidim zašto to ne bi bilo moguće ako na stranici fakulteta možete jednostavno dodati nekakav navigacijski link na stranicu u OGS-u. Mislim da s tim ne bi trebalo biti problema. Ako na to mislite. Nema na čemu. Ok, onda možemo napraviti pauzu do 14.35, pa se vidimo u drugom dijelu. Evo, lijep pozdrav opet svima. Mislim da možemo početi sa drugim dijelom. Dakle, drugi dio se zove napredne funkcionalnosti OGS-a. Ali ne dajte da vas taj naziv zastraši, jer većinom je riječ o nekim funkcionalnostima koje nisu obvezne, ali ih je vrlo korisno znati ako vam zatrebaju. U ovom dijelu proći ćemo kroz postavke tijeka rada OGS-a, automatsko postavljanje licence, statične stranice, postavke navigacije, Crossref i DOI integraciju, objavljivanje online first, te objavljivanje JATS XML-a. Možemo početi sa postavkama tijeka rada OGS-a, koje se većinom odnose na ono što tražite od autora tijekom prijave rada. Postavke se nalaze pod Settings, Workflow. Prvo što vam se tu nudi je niz mogućih metapodataka koje možete tražiti da autor popuni kada prijavljuje rad. Za svaki od ovih metapodataka
Možete autoru dati na izbor da upiše meta podatak ili da obvezno upiše meta podatak, pa idemo jedan po jedan. Dakle, od autora možete tražiti meta podatke u opisu opsegu rada. To može biti informacija o tome koji vremenski period ili geografsku lokaciju pokriva članak ili istraživanje predstavljeno u članku. Zatim imamo opciju meta podatka jezika gdje će autor upisati na kojem jeziku je primarno napisan njegov rad. Dalje imamo opciju upisivanja autorskih prava nad bilo kojim dijelom rada. Recimo da autor u radu koristi neke slike koje nisu njegove, s ovim meta podatkom ga možemo tražiti da navede izvore i dozvole korištenja materijala u radu. Zatim što se tiče izvora, također možemo tražiti od autora da navede izvor ako je njegov rad nekakva dorada već postojećeg ranije objavljenog rada. Pod subject što se našeg područja tiče, najbolje bi bilo upisati UDK jer se spominje classification code, ali mislim da je malo previše od autora očekivati da upisuje UDK rada kojeg prijavljuje, jer UDK kasnije dodjeljuje uglavnom stručna osoba. Ipak imate tu opciju ako vam treba. Zatim imamo Dublin Core vrstu sadržaja rada, što će u većini slučajeva biti tekst. Imamo znanstvenu disciplinu kojoj rad pripada. Ključne riječi koje su automatski uključene zadano. Agencije koje su sponzorirale rad ili ustanove koje su pomagale pri izradi rada. Zatim popis literature, referenci koje je autor koristio u radu. I na kraju publisher ID, moram priznati da nisam uspio pronaći o čemu je riječ sa publisher ID jer ne piše u dokumentaciji i izgleda da je nova stavka u ovim postavkama. Spominje se eksport u PubMed bazu podataka, pa evo ako je netko dio PubMeda ovdje možda ima ideju što bi to moglo biti pa nam može napisati u komentare. U svakom slučaju zadano je sve prazno, ovo sam ja ranije uključio, osim ključnih riječi, dakle nije ništa drugo uključeno. Dakle, uključujete drugo po potrebi. Dalje u postavkama prijave imamo i komponente članka. To je ono gdje smo uglavnom birali article text, ali ubrzo ćemo odabrati i sliku kao prilogu uz XML. Ovdje možete dodati, ukloniti ili promijeniti izbor komponenti članka kako vam odgovara. Komponente članka bira autor kada prenosi svoj rad u OJS. Ako izrađujete novu vrstu komponente, idete na Add Component. Potrebno je upisati naziv, odabrati je li riječ o komponenti koja se prilaže nekom drugom dokumentu pa neće biti vidljiva zasebno prema van, ili je riječ o dodatku uz rad, ili je riječ o primarnoj vrsti sadržaja. Pod grupiranjem biramo i s kojim drugim vrstama datoteka će se grupirati datoteke u ovoj komponenti. I na kraju dajemo kratki identifikator za komponentu. Primijetit ćete da među gotovim komponentama postoji i dataset, što je i najbolji primjer za objasniti komponente OJS-a, znači neki autori će osim samog rukopisa rada priložiti i skup podataka koji su koristili u istraživanju, a vi kasnije možete taj dataset isto tako objaviti uz članak. U onom odjeljku s prijelomima samo dodate još jednu datoteku sa skupom podataka. Tako će recimo za neki članak i PDF i skup podataka biti dostupni za preuzimanje. Osim komponenti, od autora možemo tražiti i da prihvati neke uvjete časopisa koje možemo namjestiti pod checklist. Kao zadano, OJS od autora traži da se složi, odnosno da zaklika sve ove napisane uvjete, a to su prijavljeni članak nije prethodno objavljivan niti se nalazi u recenzenskom postupku pri nekom drugom časopisu. U suprotno molimo to obrazložiti pod komentari uredniku. Komentari uredniku su stavka kod prijave rada od strane autora i to će vam kao urednicima također biti vidljivo u samoj prijavi kad je otvorite, naravno ako tih komentara ima, ako ih je autor ostavio. Sljedeći uvjet je datoteka koja sadrži rad je u OpenOffice, Microsoft Word ili RTF formatu.
Zatim URL adrese za mrežno dostupne bibliografske reference su priložene. Tekst sadrži jednostruki razmak, koristi se font 12, koristi kurziv, podcrtavanje samo za URL adrese, sve ilustracije, slike i tablice su smještene na prikladnim mjestima u tekstu. I na kraju tekst ispunjava stilske i bibliografske zahtjeve navedene u smjernicama za autore do kojih ćemo sad doći. Dakle, ove uvjete možete mijenjati i brisati i prilagođavati kako odgovara vašem časopisu. Riječ je samo o običnom tekstu, znači kojeg autor mora prihvatiti kao prvi korak prijave rada. Možete dodati svoje nekakve uvjete, opet na jezicima koje odaberete. I to je to, znači običan tekst. I na kraju imamo smjernice za autore, koje opet možemo upisati na svim jezicima našeg časopisa, ali u smjernice za autore imamo i izjavu o autorskim pravima, koju možete napisati i recimo zahtijevati od autora da je prihvati tijekom prijavljivanja rada. Primjer te izjave bi bio recimo da se autori odriču svojih autorskih prava i prebacuju prava na izdavača ili na časopis. Što se tiče smjernica za autore, mislim da to većina časopisa ima, neki čak i u samim prijelomima brojeva, dakle riječ je o uputama za formatiranje teksta, citiranje itd. Iste te upute možete slobodno iskopirati u ova polja. Sada možemo prijeći na postavke za recenziju, pod review. Tu možete namjestiti neke zadane vrijednosti za vaš časopis kako ih ne bi morali unositi ili mijenjati u svakoj prijavi s kojom radite. Tako, na primjer, možete promijeniti zadanu vrstu recenzije u onu koju koristite. Možete odabrati da recenzenti nemaju pravo pristupa datotekama prijave prije nego što prihvate poziv za recenziranje. Imate i opciju da recenzentu možete e-mailom poslati sigurnu poveznicu preko koje mogu pristupiti recenziji bez da se prijavljuju u sustav, iako se nakon toga za pristup drugim stranicama moraju prijaviti. Zatim možete postaviti zadane rokove za prihvaćanje poziva za recenziranje i za dostavu same recenzije. Rokovi se postavljaju u tjednima, ovdje je zadano 4 tjedna za oba roka. Zatim imamo opciju automatskog slanja podsjetnika recenzentu nakon što je prošao rok za prihvaćanje recenziranja ili slanja recenzije. Ovdje se sada upisuju dani otkad je prošao rok, pa recimo ako želimo poslati podsjetnik recenzentu 2 dana nakon što je prošao rok, upišemo 2. Ili ako mu želimo poslati podsjetnik na sam dan isteka, onda upišemo 0. Nakon toga, slično kao i sa smjernicama za autore, imamo i smjernice za recenzente, gdje možete napisati kriterije za prihvaćanje ili odbacivanje radova ili općenito neku recenzentsku politiku koju imate. Također možete napisati izjavu o sukobu interesa, odnosno kako postupate u situacijama gdje se javlja sukob interesa u kontekstu recenzije. Pod review forms možemo napraviti obrasce koji će biti obvezni za recenzente, nešto slično kao što smo imali za autore, ona checklista, ali s puno više opcija. Recimo, možete postaviti ocjenjivanje metodologije prijavljenog rada, recimo od 1 do 5. Odgovori mogu biti raznovrsni, ne mora biti samo skala od 1 do 5. Na primjer, može biti kućica s jednim redom teksta ili više redova za tekst, mogu biti kvačice, može biti čak i padajući izbornik. Ovo je nešto što će svatko od vas vjerojatno koristiti na različite načine, a ja ću sada kao primjer napraviti jedan obrazac koji recenzenta pita kako bi ocijenio metodologiju rada. Dakle, idem na Create Review Form, upišem naziv na oba jezika, recimo Article Methodology, metodologija članka. Pod opis upišem, na primjer, please rate this articles methodology. I na hrvatskom.
zatim kliknem Save i onda pod Edit imam Form Items gdje mogu reći Create New Item kojeg ću nazvati Methodology Rating, ocjena metodologije. Zaklikam da recenzent mora ispuniti ovu stavku i recimo ostavim da će ocjena metodologije biti poslana autoru kada mu šaljemo recenziju. Pod Choose Item Type odaberem Radio Buttons, znači da se može odabrati samo jedan od ponuđenih opcija i dodam recimo od 1 do 5 brojeve. I onda spremim. I pod Preview form možemo vidjeti kako će izgledati obrazac kada recenzent naiđe na njega u sklopu svoje recenzije i kada ga treba ispuniti. Eto, to je jedna vrlo zgodna funkcionalnost ako želite malo doraditi postupak recenziranja. Dalje pod Publisher Library možete dodati datoteke koje želite podijeliti s drugim korisnicima tijekom postupka uređivanja. Tu možete dodati još nekakvih uputa za suradnike u časopisu ako ih imate, možda marketinške materijale, nekakve izvješća i slično. I na kraju što se tiče postavki tijeka rada imamo e-mailove. Pod setup gdje smo sada možete namjestiti kako će izgledati potpis svih mailova koje sustav šalje bilo autorima, bilo recenzentima, bilo drugim urednicima. Dok pod email templates možete mijenjati i sam sadržaj i izgled svakog određenog maila. Recimo maila kad neko dobije uredničko zaduženje, editorial assignment, ako ćete mijenjati tekst ovih mailova, obratite pozornost da morate koristiti takozvane varijable na nekim mjestima u e-mailu. Na primjer, prvo ćete mail otvoriti sa pozdravom osobi koje se obraćate, ali kako sustav šalje mailove, to je uvijek druga osoba, ovisno o tome o kojem se uredniku, autoru ili nekom drugom, nekoj drugoj osobi radi. Iz tog razloga koristite ove varijable koje sustav onda sam ispunjava kad šalje mail, ovisno o specifičnom radu, fazi i naravno kome se mail šalje. I možete naravno uređivati i na hrvatskom i na engleskom mailove. Evo, to je to što se tiče tijeka rada OJS-a i postavki tijeka rada za autore i recenzente. Pa mislim da sad možemo prijeći na postavke autorskih prava i licenci, što se nalazi pod Settings, Distribution. Ovdje možemo odabrati kome će sustav automatski dodijeliti autorska prava i koju licencu će automatski dodijeliti objavljenim radovima. Od autorskih prava možemo odabrati autora, sam časopis ili možemo upisati vlastiti tekst koji se onda automatski dodjeljuje. Tako, na primjer, umjesto autora ili časopisa možemo upisati izdavača. Evo, ja ću naprimjer upisati Srce. I njemu će se sad automatski dodjeljivati autorska prava objavljenih članaka. Zatim možemo odabrati licencu koja će se automatski dodjeljivati radovima. Možemo odabrati jednu od CC dostupnih licenci ovdje ili možemo upisati URL do neke druge licence koju želimo koristiti i automatski dodjeljivati člancima. Što se tiče godine izdavanja, tu imamo izbor između godine izdavanja broja i godine izdavanja članka. Godinu izdavanja članka možete koristiti recimo ako je vaš časopis online first, odnosno ako objavlja članke kako pristižu, a kasnije ih tek onda okuplja u gotov broj. Sve ove postavke bit će automatski dodijeljene svakom objavljenom članku, ali to ne znači da ne možete za neki članak prekoračiti te postavke u onoj zadnjoj fazi objavljivanja. Uvijek je moguće promijeniti i autorska prava i licencu iz zadanih u neku drugu. Ovaj dio vam samo pomaže ako većinom imate ista autorska prava i licencu da ih ne upisujete za svaki rad zasebno, već da se automatski dodjeljuju.
I na kraju možete upisati neka druga autorska prava ili uvjete za koje želite da se prikazuju uz svaki članak. Dakle, ovo se prikazuje uz svaki članak. Sljedeće što vam želim pokazati su od naprednih funkcionalnosti su statične stranice. Statične stranice su stranice u vašem časopisu u kojima možete proizvoljno napisati neki tekst. Naprimjer, ako vaš časopis ima bogatu povijest izlaženja i mislite da vrijedi imati povijest časopisa opisan na zasebnoj stranici, možete to napraviti. Statične stranice se izrađuju preko Settings, Website, Static Pages. Dakle, stvar je vrlo jednostavna. Dodate novu statičnu stranicu, definirate na kojem će se URL-u nalaziti, dakle samo ovaj zadnji dio definirate, recimo povijest, zatim upišete naslov, i zatim pod content stavite sav sadržaj koji vam treba na toj stranici na jezicima koje želite. Kad ste to napravili, možete spremiti stranicu i ona je dostupna preko ove poveznice iz uredničkog sučelja ili od bilo gdje postavite tu poveznicu. Alternativno, ako želite da stranica bude dostupna preko navigacijske trake, dakle ovdje, dakle da bude jasno vidljiva posjetiteljima, treba koristiti drugu metodu, tako da ću sad obrisati ovu statičnu stranicu i otići na Setup, Navigation, gdje ću pod stavkama navigacijske trake dodati novu stavku, Add Item, i pod vrstom stavke ću reći da je riječ o Custom Page, dakle našoj vlastitoj izrađenoj stranici. I tu se sad opet javlja isti onaj obrazac za statične stranice, pa ću samo ponoviti opet isto. Journal History i povijest časopisa. Putanja će opet biti povijest i sadržaj će opet biti i kažem spremi. Međutim, tek smo dodali stavku kao mogućnost za navigacijsku traku, ali nismo još dodali u samu traku. Da bi to napravili, trebamo urediti primarnu navigacijsku traku i dodati povijest časopisa na lokaciju gdje želimo, recimo nakon obavijesti. Zatim kliknemo na spremi. I sada je ta stranica za povijest vidljiva na navigacijskoj traci svim posjetiteljima. Ok, dalje za sljedeće funkcionalnosti trebamo uključiti nekoliko dodataka ili pluginova, što ćemo napraviti ovdje pod plugins. Dodaci se uključuju uvijek vašem časopisu, pa ne remete rad drugih časopisa, tako da ih možete bez straha uključiti ako su vam dostupni. Za ono što vam mislim pokazati treba mi tri plugina, sad ću provjeriti jesu li uključeni. Ok, i doj. Ok. Dobro. Prvo ću vam pokazati kako funkcionira automatsko dodjeljivanje doja i registracija doja pri Crossref. Jednom kad ste uključili Crossref i doj plugin na ovoj stranici sa dodacima, potrebno je prvo otići na Tools, Import-Export, Crossref XML Export plugin. Međutim, prije nego što upišemo postavke Crossrefa, moramo prvo namjestiti kako će se doj dodjeljivati našim člancima. A to ćemo napraviti ovdje pod doj plugin settings. Dakle, prvo je potrebno odabrati kojim objektima će se dodjeljivati doj.
a to je, pretpostavljam, u većini slučajeva vaših časopisa članak. Zatim upišete svoj DOI prefiks, koji zapravo odgovara izdavaču i kojeg vam dodjeljuje Crossref. Prefiks se ne mijenja i sa svakim člankom je isti, ali se zato mijenja sufiks za kojeg imate više opcija. Možete koristiti zadane postavke generiranja DOI oznake kao što su napisane ovdje. Dakle, za članke će to biti inicijali časopisa, točka, svezak, znak i pa broj, što označava issue number, točka i identifikator članka OJS-a. Naša je preporuka umjesto toga koristiti samo identifikator članka na način da odaberete use the pattern entered below i pod članke samo napišete %A. Što znači da će u tom slučaju vaš DOI biti, znači, vaš prefiks oznaka izdavača, kosa crta i identifikator članka u OJS-u. Dakle, time niste vezani uz sveske i brojeve u slučaju da dođe nekog premještanja članka po brojevima i svesima. Naravno, to je samo preporuka, možete koristiti uzorak koji god želite, možete koristiti neke od zadanih uzoraka. Jedino što je važno je da dva objekta koja registrirate nemaju isti DOI. Dakle, DOI vam se ne smije ponavljati, uvijek mora biti jedinstven za svaki članak. Jednom kad ste postavili uzorak dodjeljivanja DOI-a, možete unijeti naziv ustanove koja registrira DOI i e-mail osobe ili uredništva. Ovo su sve podaci koje ćete dobiti od Crossrefa jednom kada ste njihov član. Isto vrijedi i za korisničko ime i lozinku. Jednom kad to unesete i označite ovu prvu opciju OJS will deposit assigned DOIs automatically to Crossref, vaši članci će automatski biti registrirani pri Crossrefu i imati valjani DOI kada ih objavite. Ok, sljedeće imamo online first objavu članaka. Vjerujem da vas većina zna da je online first objavljivanje kada objavljujete članke jedan po jedan kako pristižu, a zatim ih okupite u gotovi broj kad ste spremni i onda dalje opet objavljujete članak po članak. Međutim, za online first objavljivanje OJS zapravo trenutno nema neko vlastito rješenje, što je šteta jer sve više časopisa koristi takvu vrstu objavljivanja, ali ono što možete umjesto toga napraviti je sljedeće. Možete otići na Issues, Future Issues, možete dodati broj i ako unaprijed znate koji će taj sljedeći broj imati, znači identifikaciju sveska broja i godine, možete to upisati ili alternativno možete upisati samo naslov koji će biti recimo online first. Zatim označite da taj broj koristi samo naslov kao identifikaciju i odmah ga objavite da bude odmah vidljiv na stranici. Nakon toga kako vam članci pristižu, stavljate ih u taj broj i jednom kad kompletirane članke, kad kompletirate članke u broju i želite ga definitivno zatvoriti i dodijeliti mu broj sveska i sve drugo standardno, idete na Back Issues, na Edit, Issue Data i onda promijenite opet identifikaciju u neku standardnu. Dakle, izbrišete online first i kažete recimo 1.2.2020. I s time ste sad pretvorili taj broj u standardni kompletirani broj. I zatim možete opet otvoriti novi broj online first za sve sljedeće članke kako dolaze. To je malo izigravanje mogućnosti OJS-a zapravo, ali s obzirom da ne nude neko drugo rješenje za online first objavljivanje, mi smatramo da je to za sada najbolja opcija, a naravno ako bude dodatnih funkcionalnosti u budućim verzijama vezano za ovo, svakako ćemo vas obavijestiti. Još jedna zgodna mogućnost OJS-a za kraj ovog drugog dijela radionice je mogućnost postavljanja i pregledavanja JATS XML-a. Dosta vas je možda već upoznato s JATS XML-om, a riječ je o Journal Article Tag Setu,
A to je skup elemenata i atributa koji se koristi za opis znanstvenih tekstova u XML formatu za potrebe objavljivanja u digitalnom obliku. Objavljivanje članaka u XML-u postaje sve popularnije kako ljudi sve više čitaju članke na raznim uređajima s raznim veličinama i rezolucijama ekrana, pa ću vam ovdje sada samo opisati kako možete postaviti JATS XML kao prijelom članka, jer bi za samo opisivanje pravila i načina pisanja JATS XML-a trebala zasebna radionica. OJS dakle podržava pregledavanje i čitanje članaka u JATS XML-u zajedno uz priloge koje mu dostavimo. A da bi dodali JATS XML članku, na dijelu dodavanja prijeloma moramo dodati JATS XML, za što ćemo iskoristiti neke od postojećih radova. Recimo ovaj. I reći ćemo unpublish za sada. Onda ćemo dodati prijelom. I napisat ćemo da je riječ o JATS XML-u. Zatim ćemo kao article text dodati samu XML datoteku. I na drugom koraku će nam odmah ponuditi da postavimo pripadajuće datoteke. U ovom slučaju su to slike, grafikoni i tablice koji se povezuju s postavljenim XML-om, što ćete vidjeti kasnije u prikazu. Tako da ću sada ići na upload file, ali ovog puta ću odabrati image. Znači postaviti sliku. Neću trenutno dodavati nikakve podatke u sliku, iako je i to moguće dodati. Moguće dodati, na primjer, opis slike koji će se pojaviti ispod same slike u prikazu XML-a. I sad kad smo dodali JATS XML s jednom slikom, iako je potrebno dodati još slika koje su potrebne za ovaj rad, ali možemo vidjeti kako izgleda samo s jednom. Ako sada opet objavimo članak, i pogledamo ga sa view, vidjet ćemo da nam se tu sad nudi opcija uz PDF i JATS XML-a. I kada ga otvorimo, prikazuje nam se na jednoj strani tekst članka, na drugoj osnovne informacije o radu i autorima. Također imamo zasebno i reference i priloge, kao što je slika koju smo sad dodali. I reference i slike također možemo klikati i u samom tekstu, čime će nam se s desne strane odmah otvoriti i označiti referenca koju smo kliknuli. Isto vrijedi i za slike, kao na primjer za ovu sliku koju smo sad stavili. I evo, mislim da ćete se složiti da je to vrlo kvalitetan i zgodan prikaz članka, kakav recimo kroz PDF ne možete dobiti. Naravno, izrada JATS XML-a nije jednostavan posao, ali mislim da se isplati što zbog otvorenosti formata, za razliku od PDF-a koji je u temelju zapravo binarni format, a što zbog samog prikaza i čitljivosti. Evo, mislim da je to što se tiče i ovog drugog dijela radionice, dosta kraće ispalo od prvog dijela, ali to nam ostavlja vremena za pitanja ako ih imate i nadam se da su vam oba dijela bila zanimljiva. Aha, vidim da ima pitanja od prije. Može li se jednom izrađen i korišten recenzentski obrazac kasnije uređivati za druge radove i recenzente? Može li se jednom izrađen i korišten recenzentski obrazac kasnije uređivati za druge radove? Ako dobro shvaćam, mislite da za dio radova koristite jedan obrazac, a za dio radova drugi.
Iskreno nisam siguran, ali mogu to provjeriti, pa se možemo čuti mailom. Može li se nakon objave članka u Hrčku, gdje smo već dodijelili DOI, kopirati isti u OGS modul, a ne koristiti ovu opciju preuzimanja iz Crossrefa? Ako se ne varam, mislim da može, ali morate svejedno postaviti sam plugin Crossrefa. Dakle, morate svejedno upisati one podatke za dodjeljivanje. To ne znači da će se automatski DOI dodijeliti svim postojećim člancima. Radionicu o JAC XML-u, da, mislim da nemamo trenutno u planu, ali ako budemo imali i ako bude dovoljan interes, svakako ćemo održati i obavijestiti vas. Ne, nemate obvezu popunjavati hrvatske podatke, to je samo opcija. Znači, možete, kad imate OGS na više jezika, možete popunjavati više jezika, ali i ne morate. Nije obvezno. Kolegica, ako se ne varam, mislim da je to dostupno od nove verzije. Koja će biti od četvrtka. Ne, u OGS-u se ne može ništa raditi što se tiče prijeloma, može se samo postaviti već gotove datoteke. Dakle, jednom kad imate gotov XML, izrađeni JAC XML, onda ga postavite. Aha, jedinstveni kod članka vam se generira čim zaprimite prijavu. S tim da ako mislite na DOI, DOI će se registrirati tek kad se taj članak objavi, a taj identifikator vam je ovaj. Dakle, u ovom slučaju to bi bio broj 18. Znači, da bi kod DOI-a imali prefiks kod vašeg izdavača, kosu crtu i broj 18. I ti brojevi idu redoslijedom kako pristižu prijave. Ok, ako nema dodatnih pitanja, evo, nadam se da vam je bilo zanimljivo, da ste možda naučili nešto što prije niste znali o OGS-u. I ako planirate svoj časopis uključiti u OGS, svakako da nam se javite na hrcak@srce.hr. I nemojte zaboraviti i na mogućnost da eksportate iz OGS-a u Hrčak gotove brojeve. To vam isto možemo uključiti, za to nam se isto javite. Ovu radionicu smo nažalost planirali za DEI još u trećem mjesecu i trebala je biti uživo. I mislim da bi nam to bilo čak i puno lakše, tako bi imali svi računala i mogli bi raditi, ali evo, zbog ove situacije nažalost morali smo u ovakvom formatu održati. Još samo da ponovim za kraj, dakle, snimka će biti dostupna tijekom sljedećeg tjedna. Snimka će biti dostupna na YouTube-u i poslat ćemo opet kroz mail listu Hrčka i link na snimku. Hvala svima vama što ste sudjelovali i nadam se da se opet čujemo ili vidimo u nekoj boljoj situaciji na drugoj radionici. Pozdrav!